semafori nisu sinhronizirani. I to utječe, još sve skupa utječe na tu našu gužvu, na taj kolaps, jer ja ne znam, svaki dan govorimo to, a niko nas očito ne sluša, ne doživljava. Smile, samo kukamo, Kriva, samo kukamo, uvijek to kukanje. Meni se čini da ovo kukanje postalo epidemija tu u Hrvatskoj kod nas. Da li je to kukanje ili je kukamo. To nezadovoljstvo? Kukaš zbog gužvi u prometu, kukaš zbog lošeg financijskog stanja, kukamo zbog korupcije i ovih pohlepnih političara, kukamo jer nam fali novca, ljubavi, ko zna čega, uvijek nađemo razlog za kukanje i uvijek zbog nečega zanovjetamo. A u biti, pazi, ne mijenjamo ništa, Kriva, svaki dan se budimo u isto vrijeme, idemo istom rutom, upadnemo u istu gužvu zbog koje kukamo, probudimo se ranije, dakle promijenimo malo tu rutu, možda će biti drugčije. Evo, svake godine glasamo za iste političare i stranke, a onda 4 godine kukamo kako ništa ne valja. Evo, možemo i to promijeniti. Radimo isti posao, trudimo se samo onak koliko moramo, a kukamo da nemamo. Dakle, i to možemo promijeniti. Kukanje je moj, Kriva, tako je, ušlo u svaku poru hrvatskog društva. Znaš kako kuka izgleda? Dakle, na to se možeš zakačiti. Onako je zavijena, izgleda kao bumerang, pa ja vjerujem ako je baciš, vratit će se tebi, jer sve te negativnosti ti se vraćaju, zagađuju tvoj život. Vjeruj mi, kukanje je kao da, recimo, piješ otrov, a nadaš se da će neko drugi umriti. To je kukanje. A znaš što je Sokrat govorio? Što je rekao? Bolje kuka u ruci nego kuka umjesto ruke. Mile? A ne, što više kukaš i kukaš, sve ti je gore i gore. Evo, ako želiš novce, moraš dati novce, moraš uložiti trud i vrijeme i raditi, željeti, pokušavati sve dok ne uspiješ ostvariti to što želiš. Nije neuspjeh suprotno od uspjeha, neuspjeh je njegov sastavni dio, to znaju svi koji su uspjeli. Žališ se na ljubav, stalno zamjeraš nešto. Ako želiš ljubav, moraš dati ljubav, a ne zamjerke i kukanje. To možeš prekinuti sada. Evo, nikad u povijesti nismo živjeli u boljem razdoblju obilja. Nikad nam znanje nije bilo dostupnije, a i dalje smo neuki. Nikad ti bogatstvo nije dostupnije, svi imaju šansu uspjeti, postati milijunaši, milijarderi, prije nije bilo tako. Niko ti to ne brani, a i dalje smo, evo, sirotinje. Sve ti je na dlanu, sve ovisi o tebi. Nikad manji postotak umiranja od bolesti i ratova. Nikad duži životni vijek. Bolje nam je nego ikada u povijesti. Imamo priliku ugrabiti svoju budućnost, stalno gledamo u povijest. Onda ne mreš ni ugrabiti budućnost ako stalno gledaš u 45. u 70. u koju god godinu. Ako recimo voziš naprijed, a stalno gledaš u retrovizor, zabit ćeš se u prvi stup. Ako želiš negdje stići, onda gledaš naprijed. Jedino kada bi trebalo se gledati odostraga je kada se osvrćeš da vidiš koliko si daleko napredovao. Od svih ovih kukanja i negativnosti, gledanja u prošlost, ni kao država mi ne vremo naprijed, moj Kriva. Nikako. Samo razmisli o ovome. Kolike su šanse da baš ti budeš tu na ovoj planeti? Evo, recimo, imaš 400 milijuna spermića. Stanica koja mora baš tada biti spremna. Baš da se tvoji roditelji sretnu u baš tom trenutku. Šanse su nikakve. Izračunato je da su šanse jednake kao da dobiješ Eurojackpot 20 puta za redom. Dakle, čim smo se rodili baš mi, dobili smo najvrijedniji jackpot u svemiru. Svaka sekunda je dar. A mi ga provodimo kukajući, zanovjetajući, odričemo se tog dara. Shvati, ti si čudo, svijet je tu za tebe, uzmi što ti pripada, umjesto da kukamo i širimo nezadovoljstvo. Evo, počni zahvaljivati. Hvala što sam živ, hvala što imam posao, hvala što sam uspješan u tome što radim. Hvala i hvala. Kada shvatiš koliko si poseban, koliko si dobio, onda shvatiš i da možeš ostvariti što želiš. Oni koji kukaju vide poteškoće u svakoj prilici, a mogo bi početi gledati priliku recimo u svakoj poteškoći. Najlakše kukat. Lako je tražiti probleme i prepreke. Počni tražiti rješenja. Prilike se ne čekaju, prilike se stvaraju. A svako to može, nije to neki problem. Jel Todorić neki milijunaš, nešto pametniji od tebe? Ma nije, uopće, samo je malo uporniji i izgara od želje. Jedva ustanemo iz kreveta svaki dan da bi prosječno odradili, a trebali bi skočiti van svakoga jutra, sretni što imamo priliku. Takve si ciljeve moramo odrediti, zbog kojih svakog jutra iskačeš iz kreveta. I kažem ti, ovi koji kukaju su kukavice. Zašto kukaju? Prvo će ti govoriti što da radiš, zašto radiš, a kasnije će te pitat kako si to napravio, kako si uspio. Prestanimo kukat, cijela država mi u tom nekom stanju zanovjetanja, negativnosti. Ne vidimo koliko nam je dobro.
Svi bježe van, tamo odu i rade po 12 sati, onda se vrate i kažu da toliko radim ovdje, zaradio bi isto novaca. Pa zašto nisi tako tu radio? Kao drugčiji mentalitet kaže. Nitko ovdje ne želi žrtvovati svoju udobnost i rutinu, ali znamo da nema napretka ako ne napustiš svoju sigurnu zonu i napraviš nešto novo. Dakle, danas evo imaš priliku krenuti i početi ostvarivati svoje snove. Ukoliko nećeš, neko drugi će te unajmiti i onda ćeš ostvarivati njihove snove. Pa zato radije radi za svoje, a ne za tuđe snove. Evo, prosti, malo sam se raspričao, ali htio bih ovog jutra malo inspirirati sve nas da budemo bolji, da budemo najbolja verzija sebe, jer to možemo. Sve na nama, zar ne? Snovi ne rade osim ako ne radiš na njima. Zato nećemo danas kukat. Može kriva. Samo kukaš. Ne kukam. Ja samo iznosim činjenično stanje, to je trenutno stanje. E pa dobro. I mi dalje kukamo oko kukanja, što je isto gore.